Dankeschön. Prikazuje se za pokojnog Dragana Radovanića. Braćo i sestre, još jednom vas lijepo pozdravljam i želim dobrodošlicu, 9. dan naše devetnice. Također pozdravljam sve one koji nas prate putem Radio Marije, naročito one koji su osamljeni, trpeći i koji se nalaze na bolesničkim posteljama. Naša posebna večerašnja nakana je, molimo da naša župa izvrši poslanje koje ostaje blažene Alojzije i bori se za kršćansko uređenje društva. Naime, blaženi Alojzije Stepinac je rekao, živilo kršćansko uređenje ljudskog društva. Za kršćansko uređenje toga društva borit će se i nova naša župa na Trešnjaki pod zaštitom svetoga Josipa. Dakle, nakana blaženog Alojzija je jasna, svi mi bi trebali svakako biti angažirani oko te izgradnje. Večeras želim dobrodošlicu još jednom od braće konventualaca, to je fra Pero Đida, koji je duhovnik sestara Clarisa. Fra Pero, dobro nam došli, lijepo se osjećajte u našoj župi i molimo da nas uvedete u ovo misno slavlje. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Braćo i sestre, nalazimo se u posljednjem danu i predvečerju, 9. danu u pripremi za sutrašnju vanjsku proslavu 80. obljetnice utemeljenja ove župe. Večeras, kao i svako večer, kao što će biti i sutra, proslavljamo ovom svetom misom. Naučili smo, i to su bile lekcije koje su naučili vrlo rano, što je misa? Misa je spomen muke, smrti i uskrsnuća Gospodina našega Isusa Krista. On je i došao radi nas i radi našeg spasenja. Točno tako, ništa više niti manje, radi nas i našega spasenja. I kad su se navršila vremena, Isus Krist uzima sve ljudske grijehe na sebe. S tim grijesima polazi na Kalvariju, na križ. I u Isusovoj smrti umrli su svi ljudski grijesi, utopljeni su. Čovjek je okupan, očišćen. I u Isusovu uskrsnuću koje se dogodilo, i čitavo je čovječanstvo uskrsnulo. Stoga i večeras, i s razlogom svaki put, rekao s razlogom, božanska liturgija na početku mi se poziva priznamo svoje grijehe.
Tako nas i večeras poziva. Priznajmo ih. Neka Isus uzme na sebe. Neka u njegovoj smrti, koja će se ovdje i večeras dogoditi među nama za nas, umru i naši grijesi, da i mi večeras s njegovim uskrsnućem uskrsnemo spašeni, produhovljeni, otkupljeni. Tako, braćo i sestre, ako bude tako, onda bismo i večeras, nakon ove svete mise, svojim kućama, domovima, pošli duha poletnijega i koraka laganijeg. Da bi doista to tako bilo, rekao, pošli doma, koraka laganijeg, duha poletnije, oslobođeni, priznajmo svoje grijehe i kajmo se za nje. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Smilao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Započeo, vodi nas kroz ovaj život i predvedi svijet u kojem prebivaš. Po Gospodinu našem Isu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi, Kralj jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Miheja. Pasi, Gospodine, svoj narod svojom palicom, stado svoje baštine, koje osamljeno živi u šikarju usred vočnjaka. Neka pase u Bašanu i Giladu kao u davne dane. Kao u dane, kad si izašao iz Egipta, pokaži nam čudesa. Tko je Bog kao ti, koji prašta krivnju, koji grijeh oprašta i prelazi preko prekršaja ostatka baštine svoje, koji ne ustraje do vijeka u svome gnjevu, nego uživa u pomilovanju. Još jednom, imaj milosti za nas, satri naše opačine, baci na dno mora sve grijehe naše, udijeli Jakovu vjernost, dobrotu Abrahamu, kako si se zakleo ocima našim od dana iskonskih. Riječ Gospodnja. Bog,
Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme okupljavu se oko Isusa svi carinici i grešnici da ga slušaju. Stoga farizeji i pismoznanci mrmljahu: ovaj prima grešnike i blaguje s njima. Na to im Isus kazao u prispodobu: čovjek neki ima od vas sina. Mlađi reče ocu: oče, daj mi dio dobara koji mi pripada. I razdijeli mi imanje. Nakon nekoliko dana mlađi sin pokupi sve, otputova u daleku zemlju i ondje potrati sva dobra živeći razvratno. Kad sve potroši, nasta ljuta glad u onoj zemlji, te on počeo skudjevati. Ode i pribi se kod jednog žitelja u onoj zemlji. On ga posla na sva polja pasti svinje. Želio se nasjetiti rogačima što su ih jele svinje, ali mu ih nitko nije davao. Došavši k sebi reče: koliki najamnici oca moga imaju kruha na pretek, a ja ovdje umirem od gladi. Ustaću, poći svom ocu i reći mu: oče, sagriješi protiv neba i pred tobom. Nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. Primi me kao jednoga od svojih najamnika. Usta i pođe svom ocu. Dok je još bio daleko, njegova otac ugleda, ganu se, potrča, pade mu oko vrata i izljubi ga. A sin će mu: oče, sagriješi protiv neba i pred tobom. Nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. A otac reče slugama: brzo iznesite haljinu najljepšu i obucite ga. Stavite mu prste na ruku i obuću na noge. Tele ugojeno dovedite i zakoljite, pa da se pogostimo i proveselimo. Jer sin mi ovaj bijaše mrtav i oživje, izgubljen bijaše i nađe se. I sadoše se veseliti. A stari mu sin bijaše u polju. Kad se na povratku približio kući, začu svirku i igru, pa dozva jednoga slugu da se raspita što je to. A ovaj će mu: došao tvoj brat, pa otac tvoj zaklatele ugojeno što sina zdrava dočeka. A on se rasrdi i ne htjede ući. Otac tada iziđe i stane ga nagovarati. A on će ocu: evo, toliko ti godina služim i nikada ne prestupi tvoju zapovjed, a nikad mi ni jareta nisi dao da se s prijateljima proveselim. A kada dođe ovaj sin tvoj, koji s bludnicama proždje tvoje imanje, ti mu zakla ugojeno tele. Na to će mu otac: sinko, ti si uvijek sa mnom i sve moje tvoje je. No trebalo se veseliti i radovati, jer ovaj brat tvoj bijaše mrtav i oživje, izgubljen i nađo se. Riječ Gospodnja.
braćo i sestre, prije 80 godina pastir Zagrebačke crkve, danas blaženik kardinal Azolio Stepinac, u svojoj pastirskoj brizi za ovaj dio Zagreba osniva novu župu i povjerava je zaštiti svetoga Josipa. Bogu je, braćo i sestre, samo dano i znano kolike su kroz ti 80 godina milosti se izile na one tražitelje i molitelje koji su to molili i tražili. Koliki su kroz ovi 80 godina u ovoj crkvi, u ovoj župi, krstom svetim preporođeni, u Krista ucijepljeni, na Krista nakalamljeni. Koliki su u ovoj župi, u spovjedaonici očišćeni, oprani i oživljeni. Koliki su Duhom svetim prosvjetljeni, opečaćeni. Koliki u bračni savez ujedinjeni. Koliki kruhom života nahranjeni. I na koncu koliki za kraljestvo Božije bili opremljeni. I kad danas gledamo iz ove perspektive, Bogu je samo znalo koliko je doista ova župa i ova crkva pridonijela uređenju ljudskoga društva. S druge strane, ne smijemo ni pomisliti kako bi društvo bilo da ove župe i ove crkve nije bilo. Bog je izvor ljudskoga života. Bog je i cilj ljudskoga života. Stoga naš put od izvora do cilja, rekli bismo, od Boga do Boga, Bog u svojoj očinskoj ljubavi toliko je htio biti blizu nas da nas po crkvi i svojih 7 svetih sakramenata prati i pratio od izvora do života, do zalaza, do blažene vječnosti. Što je župa? Što je crkva? Zajednica Isusovih vjernika, one koje Isus je odabrao, koje Isus ljubi. Zadaća je crkve da vodi ljude u nebo. Crkva je nad svijet. I ona ima svijeta i djeluje u ovome svijetu. Što je svećenik? Svećenik je na svijet, nad svijet, u svijetu. Stoga je i crkva susret nas, Boži koji smo, u mističnom susretu s Bogom našim živima. I današnja božanska liturgija, kao svaki put, ima svoju pouku, ima svoju poruku. I danas smo čuli evanđelski navještaj o izgubljenom sinu i žalosnom ocu. I kad današnje evanđelje čitamo, pa se opet kaže predstaviti ne smijemo, da nije bilo ove župe, da nije bilo ove crkve, koli bi i sinovi bili izgubljeni, koliki bi očevi lile suze. A vjerujemo da je doista po ovoj župi, po ovoj crkvi, mnogi su spašeni od zasranjenja i mnoge su suze sigurno uskraćene, da nisu prolivene. Stoga i današnje evanđelje je himan Božjoj ljubavi, Božjoj dobroti, kako Bog u svojoj ljubavi sve čini da njegova djeca dođu njega da se spasi.
što ga u današnjoj prispodobi koja reko himna Božja ljubav, milosrđu, dobroti vidimo dva sina i vidimo njihova oca. Malo pogledajmo prvoga sina. On ne želi biti uz oca. On želi biti slobodan. On uzima svoje. Otac ga i u tome ljubi i daje mu njegov dio. On odlazi u daleku zemlju, a daleka zemlja nema sigurnosti kao što je očev u domu. Dolazi u slobodu, ali što se biva s tom slobodom? Sloboda ga dovodi do toga da pronalazi okoljeno ništa. Našao se u silnoj potrebi. Sloboda. Gdje biti sloboda? I u svojoj traženju slobode tako je duboko i nisko pao, da je se tek tada prisjetio očeva doma. Mi bi se mogli reći, mi svećenico, ja već 43. godinu, to živo iskustvo koje imam, koliki su doista, tražeći slobodu, bez očeva doma, bez oca nebeskoga, htjeli biti slobodni. I jesu htjeli biti slobodni, baš nisu bili slobodni. Zavodnik je uvijek takav. On obećaje lagodan život, ali ostavlja. Sjetimo se prve stranice Svetog pisma. Bićete kao bogovi, ješ. Lažac. Kako on obećaje, bit će kao bogovi, a ništa nema. I tako, u traženju te slobode, biti slobodni od gospodina, biti slobodni od Boga, doista se gubi sigurnost i životna sigurnost više nije sigurna. Prisjećam se, dok sam bio župnik u Splitu, nam je dole zgodno bilo i stvarno smo puno mogli raditi. Kod nas u Splitu drugi razred tek ide na krizmu. Onda s njima ozbiljno radite. Već u prvom razredu sa njima mučite, nestašni su. Već u drugom razredu su neprepoznatljivi, stabilizirali su se. I onda nam je zgodno bilo s njima vjeronauk nastaviti i u trećem i četvrtom razredu. Jer doista najsudbonosnije godine u njihovo životu jest srednjoškolske godine. I zato smo nastali tu našu omladinu i svi petni žila se zauzeti da odgajamo vjerski, nacionalno i odgojno. Godno bi bilo s njima proći u Međugorje kroz komune, tako da su svi moji srednjoškolci prošli kod komune. I Bogu hvala, mogu se tu pohvaliti, nijedan nije ni pušio, kamoli da se izgubio, da se drogira. Prisjeća se oni očajni mladića tamo, koji su iz iskustva svoga govorili. Htjeli su biti slobodni. I jedan je živo tada govorio kako mu je pristupio jedan otmijeni uređeni gospodin. Ponudio mu je ponudu, davam, a on je odgovorio: ne, ja to ne uzimam, ne trošim. A zavodnik je kroz otmijenog gospodina progovorio pa je rekao: a zar ti nisi sloboda, zašto ne bi uzeo? I riječ: zar nisi slobodan, slomila ga je i doista do najniže, kao što rasipni danas si, nemoguće niti opisati ni oslikati. Bez očeva doma,
Bez Boga na što se sve dolazi? Sloboda. Život nije iživljava. Život je ozbiljno življenje. Pogotovo u današnje vrijeme, kad se mnogi priznaju vjernicima. Kad sam nedavno čitao Bernanosa Pisa Kršćanskog nadahnuća, kada vidio današnje naše vrijeme baš u Hrvatskoj i hrvatskom narodu, on predviđa da će doći vremena kada će ne se ljude ucjenjivati ni mučiti zato što vjeruju. I ogromni će postotak vjerovati. Pa i danas, u koliko se postotku kod nas izjašnjavaju vjernici. Ali ono što ona dodaje tada dalje, deklarirat će se vjernicima, ali vjera nikakva utjecaja neće imati na njihov život. Vjera neće oblikovati njihov život. Da je to došta, Doris, da sam to isto čitao. Misli da sam prošle godine oko duhova, zna da sam oko duhova propovjedao. S jednu stranu veliki postotak vjernika, a s druge strane je objavljeno da smo na visokoj ljestvici po mladenačkim trudnoćama. E to je ono, braćo i sestre. Koliko vjera oblikuje naš život. Vratimo se na ovoga sina. Smoga je snage vratit se očev dom i što smo mogli vidjeti. Nije sin ugledao oca. Otac je ugledao prvi sina. Jer je vjerovatno stalno gledao kada će se sin vratit. Nije sigurno imao mira. I žuri mu, grli ga, sinu ne da ni izreći ništa, prekida ga u razgovoru. To je naš Bog što postupa s grešnikom. Ljubi ga, slugama govori, donesite i haljinu, donesite prsten, telo zakonu. Treba se radovati, treba slaviti, treba gozbu činiti. Eto, to je naš Bog. Zato rekao i današnje evanđelje. Himna Božjoj ljubav, Božja dobrota. Bog je ljubav i Bog je nesretan. Ako njegovi pat, ako njegovi trpe. Drugi sin neće da uđe. Otac u svojoj ljubavi opet njemu govori. S kolikom ljubavlju njemu pristupa. Ti si stalno sa mnom bio. Mi bismo mogli reći, mi koji se nismo davali u crkve, koji smo s gospodinom uvijek bili. Kolika je to radost i sigurnost, jesi li uopće toga svjesni? Kao sin drugi, stariji, da uvijek bio s ocem. Sve moje tvoje. Pa sin moj bijaše mrtav živ. Brat je tvoj bio mrtav, sad je živ. Opet bi pada napetno za vrijeme rata, pa poslije rata, znate koliko je to muka bila. Kad neke nagovarate da dođu u crku, prkosno bi znali govoriti, ne možemo dolaziti jer su drugi bivši bezbožci zauzeli naša mjesta. Koja li je to kršćanska radost? A onda kad se ja pitao, a možemo li mi na crkvena vrata staviti filter da niko da ulazi onaj koga mi pustimo? Ne možete. E onda, hoćemo li doista biti Božji i hoćemo li biti doista poput Otca Nebeskog, radovati se svim povratnicima. Svaki put, braćo i sestre, i ovoj crkvi,
I ovo žub, Bogu je samo znano. I oni koji su s Bogom bili, koliko ovdje bilo radosti, koliko ovdje bilo slavlja, koliko ovdje bilo gozbe. Stoga molimo da se isti žarom i nastavi rad i ovoj župi i ovoj crkvi, da stalno se u njoj događa radost povratka, slavlje povratka i gozbe povratka. Je slika današnje gozbe jest slika pričasti nakon dobre ispovjedi. Svima vama želim doista prisutnost u crkvi, u domu Gospodnje, da uvijek osjećate radost, osjećate slavlje i osjećate Gospu. Amen. Pomolimo se. Gospodine, upućujemo ti prošnje zajednice u poklik, blagosivaj, Gospodine, svoje izabrane. Dobri Bože, blaženi Alojzije Stepinac borio se za kršćansko uređenje društva. Daj nama vjere da po njegovom primjeru i mi budemo spremni žrtvovati sve za svoju vjeru. Molimo te. Dobri Bože, daj snage, hrabrosti i mudrosti našem papi Franji, svim biskupima, svećenicima, redovnicima i redovnicama, da po uzoru na blaženog Alojzija budu živi primjer vjere. Molimo te. Dobri Bože, osnaži Duhom Svetim sve naše obitelji da budu pravi rasrdnici čvrste vjere, molimo te. Dobri Bože, pošalji Duha mudrosti osobama na vlasti, da služeći svome narodu i domovini stvore bolje ozračje među ljudima, molimo te. Dobri Oče, pogledaj sve one koji trpe na bilo koji način, a posebno one koji trpe poradi vjere. Daj im čvrstu nadu i pouzdanje u tvoje veliko milosrđe. Molimo te. Dobri Oče, sjeti se i onih naših dragih koji su se preselili s ovoga svijeta. Udijeli im mir i vječno blaženstvo, a osobito te molimo za sve pokojne prezbitere i časne sestre koji su radili u našoj župi, molimo te. Iznijeli smo ti, Gospodine, prošnje koje neka se vinu kao kad pred tvoje presveto lice. Usliši po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom i s Duhom Svetim živi i kraljuje Bog po sve vijeke vijekova. Pomolimo se.
Gospodine, daj da na tvoja priče izdodna ispuni dušu i prožme sav život. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Još jednom zahvaljujemo vama, frapero, na prisutnosti i upućenim riječima. Naša devetnica je završila, nakana ste sigurno imali, program je bio duhovno bogat. Zahvaljujem svima na sudjelovanju i angažmanu, svim zajednicama koje su se na različite načine angažirale, svakako našim pjevačima posebno. Danas su s nama bili naši ministranti, ne smijemo zaboraviti našega župnika koji je eto, iz pozdine morao upravljati jer iz zdravstvenih razloga nije mogao biti prisutan, pa hvala mu svakako na molitvama i svakom drugom angažmanu. Sutra je velika proslava Svetoga Josipa, krećemo od ranoga jutra od 6 sati, Sveta misa, zatim je u 7, 8, 9, središnja proslava u 11 sati, kad nam dolazi naš kardinal Josip Bozanić, zatim je misa u 3 popodne, pa u 4.30 i večernja u 6.30, pa bit će mogućnosti, evo, ko želi, izaberite. Još jednom hvala svima na sudjelovanju i pratite svakako i svojim molitvama naše sudjelovanje u svetkovini Svetoga Josipa. Frapero, još jednom zahvaljujem vama i svoj braći na ovoj devetnici i udijelite nam blagoslov. Čestitam i zalog moje čestitke neka bude blagoslov kojega ću na vas zazvati i blagoslov koji će sići neka vas prati u vašoj sadašnjosti i budućnosti. Gospodin s vama, neka vas blagoslovi Gospodin, neka vas čuva. Amen. Neka vas licem svojim obasja milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin svrati na vas i mir vam podari. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da. Amen. Idite u miru. Bogu.